nezaposlenost, diskriminacija, rodna neravnopravnost. Samo su neki od problema mladih u Bosni i Hercegovini i regiji. Poput vršnjaka u svijetu, i mladi u Bosni i Hercegovini žele da su dio otvorenog društva u kojem su uključeni u sve procese odlučivanja u javnom životu. Mladi imaju ideje kako riješiti probleme u svojim zajednicama, ali mnogi ne znaju kome ih predložiti i kako sa inicijativom upoznati vlasti. Prava adresa jesu službenici, odnosno službenice za mlade u lokalnoj upravi, a njih možete pronaći na www.službenici.mladi.org. Mladi u Bosni i Hercegovini kroz svoje inicijative imaju šansu postaviti nove, jednake temelje za sve i kroz rodno odgovorne politike i rodno odgovorne budžete unaprijediti ravnopravnost u svim procesima države. Mladi u Bosni i Hercegovini imaju priliku mijenjati svijet na bolje. Rodno odgovoran budžet, službenik, službenica za mlade i prostor za mlade, okruženje po mjeri mladih.